Ekolozi, ali i ne samo, oni su u šoku. Svjetsku nagradu za hranu, koja je ekvivalent Nobelovoj nagradi za poljoprivredu, dobio je Robert Fraley, direktor američke multinacionalne korporacije Monsanto. Ta je tvrtka poznata po proizvodnji genetički modificirane hrane. Protiv nje su u svibnju organizirani prosvjedi diljem svijeta. Naš gost je agrarni analitičar dr. Darko Znaor. Dobar večer, hvala što ste došli. Dobar večer. Za početak recite nam nešto više o kompaniji Monsanto. Zašto je tako omražena među ekolozima, ali i svima onima koji se zalažu za održivi razvoj? Pa riječ je uistinu o kompaniji koja je zaista na zlu glasu, što bi se reklo u javnosti. Mnogo je razloga za to, dakle, kompanija koja ima gotovo monopol na genetski manipulirane organizme, kompanija koja ima ogromni utjecaj kako u američkoj vladi, tako u znanstvenim krugovima, kompanija koja posluje diljem svijeta, koja zastrašuje poljoprivredne proizvođače, koja ih vodi na sud, koja dirigira uvelike čak i američkoj administraciji normative određene kompaniji koju se dovodi isto tako u svezu s određenom suradnjom s nekim tvrtkama koje su pomagale nacizam, kompaniji koja je bila uključena u proizvodnju atomske bombe i tako dalje. Dakle, riječ je uistinu u jednoj zaista kontraverznoj kompaniji, ali s druge strane vrlo, kažem, moćnoj, čiji je otprilike prihod je godišnji oko 13 milijardi dolara, čija imovina se procjenjuje malo manje, otprilike na polovicu bruto nacionalnog dohotka Hrvatske i tako dalje. A novac je moć. Jeste li iznenađeni što je upravo njezin direktor dobio ovu nagradu za hranu? Je li vas iznenadila ta vijest? Pa moram reći da s jedne strane jest, s druge nije. Dakle, riječ je zaista o prestižnoj nagradi, nagradi koju mnogi žele dobiti, rijetki dobiju. S druge pak strane, nisam iznenađen utoliko što su, ajmo reći, moćnici koji diktiraju tržište i trendove i isto tako znanstvene postulate koji se odnose na hranu i cijeli taj lanac od polja do stola u posljednjih nekoliko mjeseci posve usredotočeni na promoviranje GMO hrane i lansiranje u orbitu ljudi koji su tvorci tog koncepta. Ovdje je reč o gospodinu koji je dobio tu nagradu, koji je ujedno i arhitekt zajedno s još dva druga dobitnika nagrade cijelog tog koncepta GMO hrane, koja, koliko je meni poznata, nije riješila niti jedan problem u svijetu od onoga što je obećala. Dakle, vi ovaj potez zapravo objašnjavate jakom političkom moći i financijskoj moći Monsanta? Bez daljnjeg. Naravno, to je teško dokazati, ali svatko tko iole prati ove trendove vidi da tvrtka koja godišnje samo na lobiranje u SAD-u troši preko, čini mi se, 8 milijuna dolara, koja ima svoje ljude u administraciji, u znanstvenim krugovima, može jako puno toga napraviti, naručiti, utjecati na koje kakve procedure. Dakle, nešto se dešava u posljednjih mjeseci što zapravo te ljude gura u prvi plan. Što ova nagrada, po vašem mišljenju, dakle, nagrada Fraleyju, govori o trendovima u svijetu i kakve posljedice može imati? Pa, govori nam zapravo da će u vrlo skoroj budućnosti nastati zaista jedan veliki procjep i sukob između koncepta koji zagovara genetski modificiranu hranu, koji zagovara probitak tvrtki koje kontroliraju cijeli sustav hrane s jedne strane, naspram zagovornika ekoloških pristupa proizvodnji hrane, naspram malih proizvođača, naspram onih koji ne siluju svojom proizvodnjom majku zemlju i onih koji zapravo žele dobrobit za našu budućnost. I još samo jedno pitanje za kraj. Znamo da se o tome još uvijek vode velike rasprave u znanstvenim krugovima, ali prema vašem mišljenju, je li, smatrate li genetički modificiranu hranu opasnom za ljudsko zdravlje? To jako ovisi o motrištu i isto tako o svjetonazoru. Osobno smatram izuzetno opasnom, ne samo za naše zdravlje, već isto tako i za okoliš, ali pitanje isto tako tu i etike i filozofsko pitanje do koje mjere čovjek može izigravati Boga stvoritelja. Hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Hvala vama.